Zdravo svima, ja sam Ksenija i vjerujem da ću se u budućnosti baviti ugostiteljstvom. Pisala sam srednju mješovitu školu u Golubovcima, smjer kuvar. Ove godine sam učila i stekla profesionalno iskustvo u našem gradu, hotelu Splendid Food. Putovanje do škole mi ne oduzima puno vremena, pa ako si dinamičan, komunikativan, vrijedan, pridruži se i upiši srednju mješovitu školu u Golubovcima.